da možemo sa zadovoljstvom konstatirati da se košarka opet vratila na kultnu naftu. Naime, svjedočili smo i medijskim natpisima i komentarima na društvenim mrežama, pa čak i unutar sportske zajednice, kako dvorana propušta, kako je parket dotrajao, ali dobro, ljudi jednostavno ne znaju mehanizme funkcioniranja proračuna, ali tada je gradonačelnik vrlo jasno komunicirao, riješit ćemo problem, dobit ćete, pa rekao bih, novu dvoranu. Evo sad smo tu, da to sve skupa popratimo i pogledamo, mislim da smo zaista dobili jedan u kvalitativnom smislu novi objekt. Nešto što je nekad bilo, ajmo reći, u portfelju Rijeka Sporta, gledajući objekte korak iza, mislim da je sad dva koraka naprijed. Vjerujem da će ovakvi uvjeti i generirati razvoj i popularizaciju košarke i u konačnici doprinijeti sportskim postignućima kakvim se nekad košarka, to jest ovaj grad, ponosio u smislu košarke. Ovom prilikom zahvalio bi se i cijeloj košarkaškoj zajednici, na razini grada i na razini županije, kao i ljudima koji rade sjajni posao u okviru i FSV-a i Kvarnera i popularizacije košarke. Evo, mi smo napravili ovaj prvi korak, a sad je na sportašima i sportskoj zajednici da nastavi i koristiti i unaprijedi još ovaj sport u našem kraju. Evo, srdečan pozdrav i sa moje strane svima koji su prisutni, posebno košarkašima. Drago mi je da smo danas ovdje i da stojimo na centru još jednog obnovljenog parketa legendarne nafte. Nije obnovljen samo parter, to jest parket, obnovljen je i balon i pružit će mogućnost za razvoj košarke u našem gradu, jer ipak s nafte i kroz naftu prošlo jako puno generacija košarkaša koji su u stvari kreirali košarku u našem gradu. Zahvala ide prvenstveno Rijeka Sportu koji je odradio ovu investiciju, vrijednu gotovo 230 tisuća eura kada ukalkuliramo balon i parket. Moramo reći da je balon sada dvoslojni, tako da će omogućiti veće mogućnosti korištenja dvorane u ljetnom periodu, što je prije bilo gotovo nemoguće. Drago mi je da evo nakon obnove i sportsko-rekreacijskog centra Belvedere, dvorane na Kozali parketa i 3. maja smo ovdje na nafti, isto tako nastavljamo taj investicijski ciklus u objekte sporta, s tim ne stajemo, u proračunu za iduću godinu predviđena su sredstva i za neke druge objekte, a drago mi je da evo ulaganjem u sportsku infrastrukturu stvaramo prije svega uvjete da košarkaški klubovi koji djeluju u našem gradu imaju zaista sada kvalitetnu infrastrukturu, a ni rezultati ne izostaju, kako u košarci, tako isto i u drugim sportovima u koje smo odlučili i u rebalansu i u proračunu za iduću godinu povećati sredstva, a rekao bih time ostvariti jedno od predizbornih obećanja koje smo si zadali, a to je povećanje ulaganja ne samo u sportsku infrastrukturu, nego i u klubove putem Riječkog sportskog saveza. I koristim priliku da pozdravim i Doroteju, koja se evo svojski potrudila da to bude, da bude tako i u komunikaciji sa svim klubovima i sportskom zajednicom omogućila da se ovo, da se ovo sve skupa desi. Evo, da ne duljim previše, zahvaljujem se još jedanput i izvođačima radova koji su sve ovo izveli u dva mjeseca što se tiče parketa. Balon je bio gotov još u kolovozu, no nismo htjeli prezentirati ništa dok ne bude u potpunosti završeno. Odrađeni su još i neki radovi sa strane u dijelu oko samoga balona. Tako da evo, lijepi pozdrav svima. Ovo je najljepši dar za Božić i Novu godinu. Svima želim puno sportske sreće, zdravlja i sretnu i uspješnu 2024. godinu. Hvala lijepo. Da li ima možda pitanje od kolega iz medija? Ako ne, predlažem da se preselimo na klupe i popratimo pokazni trening kadeta i juniora košarkaškog kluba Kvarne. Ja sigurno neću ovo sa... Morat će lopu slušati u baci gradonačiće, zaslužili su ga. On je gledao Tomaševića. Ali ne, ja sam gledao Tomaševića. Ne, ma vi ste bolji njega, ajde. Jedno bacanje slobodno. No, zašto ne, šta? Mogu jedno, ajde. To sam izgore od ljuda. Ako niste gledali Tomaševića... U montažu ćemo to smo praviti.
Ajde, ti sad. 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 Ajde, ti sad